kao kolega, prijatelj i suborac. Dakle, prijatelji i suborci koji su cijeli rat od prvog dana bili s nama u svim bitkama za najbolju opstojnost. I stoga ćemo i sada pozdraviti naše generale Miću Lasića i generala Zlatana Mirjevića. S nama ste uvijek. Poštovani prijatelji, od srca vas pozdravljam i s neizmjernim ponosom zahvaljujem što danas zajedno svjedočimo istinu o velikim događajima koji su dogodili prije 28 godina. Danas je dan hrvatskih branitelja Širokoga Brijega. Ovo je dan kako našeg ljudskog, to isto mjerom i nacionalnog ponosa i dostojanstva. Na današnji smo dan, 7. svibnja 1991. godine, goloruki stali pred čeličnu kolonu omrznute Jugoslavenske narodne armije koja nas je krenula porobiti i dokrajčiti. Golog naroda, vođen svojim ondašnjim duhovnim vodstvom našeg samostana na Širokom Brijegu i svojim demokratskim izabranim političkim vodstvom, stao je i rekao: nema prolaza. I prolaza nije bilo. Dogodilo se tek kad smo im dopustili pod uvjetima kojim smo im dali. Te su večer, 9. svibnja, na desetine tisuća Hrvata u Širokom Brijegu s upaljenim svijećama u rukama bili na vječnom ispraćaju Jugoslavenske narodne armije. Otišli su u svoj zasluženi pakao, a Hrvati su Mostara na Balanovcu držali odstupnicu i nisu im dali natrag. Rat je počeo na Pologu. Polog je svakom razumnom otvorio oči. Nerazumnih ima i do danas im se oči nisu otvorile. S Pologa se krenulo u boju za dom časni i slobodu zlatnu. Zato je dostojno i pravedno da je 7. svibnja dan širokobrijeških branitelja. Naš kolosalni čin na Pologu pomogao je cijelom hrvatskom narodu i svim hrvatskim krajevima. Velikosrpska agresija na Sloveniju, Hrvatsku, Bosnu i Hercegovinu na Pologu je sa svoga lica zbacila masku i krenuli su otvoreno u ostvarivanje svojih krvavih velikosrpskih zamisli. Polog na svom planu bilježi ime svakog našeg poginulog, ranjenog, nestalog branitelja. Bilježi svako ime koje je stalo u obranu svoga doma, domovine i dostojanstva. Legendarna je bila zapovjed Paristri testu. Tu se stalo i tu se palo, tu se počelo i tu se rodilo sve što danas imamo. I nikada, nikad, baš nikad ne zaboravimo imena onih koji su tad bili i prednjačili na barikadi. Jesu li i danas, ako su živi, 28 godina poslije, tu među nama. Svim poginulim braniteljima, mir vječni, laka im gruda zemlje Hrvatske, njihovim obiteljima hvala i čast. Polog u vječni spomen. Živjeli.